Republika Hrvatska svakim danom broji sve manje i manje ljudi. Samim time smanjuje se i broj novorođene djece, a istovremeno već dovoljno mali broj rođene djece često ostaje bez svoje prilike za upis u dječji vrtić. Bivši gradonačelnik, danas nezavisni vijećnik Andro Vlahušić, ističe kako Dubrovnik svjedoči nedostatku mjesta za upis 100 do 200 djece u jaslički i vrtički program, ali i napominje kako svako dijete treba imati pravo na upis, bez obzira na status zaposlenja roditelja, pa iznosi i zanimljiv prijedlog. Osnovni prijedlog je da mi jednostavno ekonomsku cijenu koju plaćamo privatnim dječjim vrtićima priznamo da je ista cijena kao javnim vrtićima. Nažalost, sada dječji vrtići će koštati oko 2100 kuna, 1100 kuna plaća grad, 1000 roditelji, a u gradskim vrtićima cijena, koliko smo saznali na zadnjem gradskom vijeću, bit će oko 2500 kuna. Znači sad bi trebalo i privatnim vrtićima izjednačiti cijenu na 1500-1600 kuna vrtić jaslice, kako roditelji koji idu u privatne vrtiće ne bi plaćali više od 1000 kuna. Država bi, kako napominje, trebala tretirati dječje vrtiće na potpuno isti način kao i osnovne škole, jer je, kako dodaje, pravo djeteta da sa 3 godine ide u vrtić, razvija kompetencije i određeno prilagođeno znanje. Da tvojih oboje roditelja mogu raditi, da znaju da imaju skrb, da tretira na isti način i javne i privatne vrtiće, to je da država daje plaće za sve zaposlene u dječjim vrtićima sukladno kolektivnim ugovorima i svojim zakonima, a da gradovi i općine i privatni vrtići plaćaju kao osnovnim školama zgrade i materijalne troškove. Na državnoj razini taj trošak bi iznosio oko 1 milijardu kuna, što je, kako navodi Vlahušić, manje nego što je država dala za mjeru povratka iseljenika, koju je iskoristilo samo 10 obitelji, a novac i dalje stoji. Problem nastaje u tome što, nažalost, djeca ne glasuju, nažalost ne glasuju ni mladi roditelji i to nije u političkom interesu, fokusu uopće države i zato sam išao sa ovim priopćenjem. I za grad priznajemo dječjim vrtićima, omogućimo još više konkurencije u vrtićima grada, upisamo svu djecu u dječje vrtiće već za narednu godinu, koji god to žele, neovisno koliko roditelja radi, i založimo se za to da pravo na vrtiće je pravo djeteta, a ne pravo roditelja. Oko 1800 upisane djece kvota je koja se ne povećava posljednjih 10 godina. Grad za njih izdvaja oko 40 milijuna kuna, što će, kako dodaje Vlahušić, dovesti do novog rebalansa gradskog proračuna. Sa ovom idejom da plaćamo više dječje vrtiće, mi bi po djetetu uštedili oko 10.000 kuna. Znači, da proširimo obuhvat na 100-200 djece u privatnim vrtićima grada, mi po svakom djetetu štedimo 10.000 kuna godišnje. No, postavlja se pitanje, je li grad Dubrovnik na čelu s aktualnim gradonačelnikom Matom Frankovićem uopće svjestan ove problematike? Pa mislim da gospodin Franković je svjestan toga i supruga je radi u dječjim vrtićima, ali ide ovim dijelom, grad će praviti vrtiće, dobit ćemo evropska sredstva i to će koštati. Mislim da treba tu liberalni sustav imati, da dio tih odluka kaže plaćat ćemo i dječje vrtiće koji su privatno smješteni, imat ćemo konkurenciju, a o tome bi mogao progovoriti u Saboru da kaže sa kolegama drugim gradonačelnicima neka država kao najbolju demografsku mjeru. Sve je zapravo, kako ističe, pitanje politike i pitanje stava, pa dodaje ukoliko bi i drugi gradovi pokazali inicijativu da država preuzme troškove plaća zaposlenika sukladno pedagoškim standardima, tada bi svaki grad imao veću količinu sredstava koje bi se mogle usmjeriti upravo prema mladim obiteljima.